Evangelizatorica poznata američka usred emisije je dobila proroštvo za Hrvatsku. Iako nema veze sa Hrvatskom, Patricia King je pionirka kršćanske evangelizacije u Americi. Ona je poznata evangelizatorica i govornica, autorica koja više od 30 godina radi na širanju istine o kršćanstvu putem knjiga, misija, medija, seminara. Tako se dogodilo da je ona u tijeku jedne emisije pod nazivom Nadnaravni život kod Roberta Hodgkina i na temu biblijskih proroka dobila je znakovito proroštvo za Hrvatsku. Rekla je da vidi Hrvatsku kao zemlju preko koje će Bog buditi Europu. Evo što je rekla. Trenutno dobivam riječ Hrvatska. Vjerujem da mnogi koji gledaju imaju pozadinu s tom zemljom. Možda ste rođeni tamo ili ste živjeli tamo, možda ste pozvani u misiju tamo, ali vidim Boga kako diše na vas. Diše na hrvatsku naciju i u Hrvatskoj će se dogoditi probuđenje. I za one koji su povezani s tom nacijom, Gospodin kaže, počnite moliti jer u taj narod dolazi svježi vjetar, koji vidim kako se širi diljem Europe. I bit će svježeg vjetra Duha Svetog koji će puhati u Europi. Rekla je Patricia King usred televizijske emisije prije 2 godine, iako emisija kao ni sama autorica nije imala nikakve veze s Hrvatima općenito. Zanimljiva je također i propovjed afričkog pastora Johna Mulinda iz 2010. kada je govorio o tami koja će se nadjeti nad Europom, odjednom je progovorio u jednoj maloj zemlji, Hrvatskoj. Također, zanimljivo je da je ovaj pastor nema nikakve veze s Hrvatima, ali evo što je rekao. Rekao je, ako postoji način da Bog ponovno dođe i djeluje u Europi, onda će to biti preko Hrvatske. Rekao je dodajući, i dok je taj oblak tame visio nad Europom, ja sam dobio 4 maila od različitih ljudi koji su mi napisali kako im Bog govori, kako su Hrvatska jedina preostala vrata koja su otvorena, ali za ta vrata se trebamo boriti, kazao između ostalog Mulende u proroštvu. For I will keep my earth, even when it comes to hurt me.